Danas su gradonačelnik grada Gospića Karlo Starčević i predsjednik uprave Lika cesta d.o. Pavao Pavelić potpisali okvirni sporazum za usluge čišćenja snijega i posipavanje nerazvrstanih cesta na području grada Gospića za razdoblje od 4 godine ukupne vrijednosti 12.328.864 kune. Zahvaljujem se gradu Gospiću što je odabrao Lika ceste, je na natječaju, ali mi smo firma koja je osnovna i temeljna djelatnost upravo predmet ovih ugovora koji su danas ovdje potpisani. Lika ceste su dugogodišnji partner grada Gospića na poslovima održavanja cesta u ljetnom i zimskom periodu i od potpisom ovih ugovora mi samo nastavljamo kontinuitet takvih radova. Nadam se da će ovaj ugovor, kako smo u uvodu rekli, biti uspješniji i da ćemo realizacijom biti zadovoljniji jedni i drugi nego do sada. Ja bih vas pozdravio sve skupa i zahvalio Lika cestama koji su pristupili potpisu ugovora za 4 zone koje smo mi, gdje smo grad podijelili u 7 zona. Prvi puta u povijesti, isključivo radi učinkovitosti, radi eficijencije izvedbe radova za koje smo smatrali da može biti uvijek i bolje i učinkovitije. Dakle, prvi put u povijesti imamo čišćenje cesta po dužnom kilometru i nadam se da ćemo ovaj put biti zadovoljni i grad Gospić i da kako Lika ceste kao i drugi kooperanti koji će potpisati ostale 3 zone. Lika ceste su potpisali 4 zone. Drugi kooperanti imaju 3 zone, znači 1+2 zone. I mislim da ćemo odlično surađivati, da ćemo bolje surađivati nego do sada. I ove godine moram sa ponosom reći da smo se držali koliko toliko naših procijenjenih stavki i cijena na koje smo mi apelirali da ne izdajemo kompletan novac koji mi odvajamo za zimsku službu, to je za održavanje cesta, na čišćenje snijega i posipanje, nego da nam i ostane novca za ljetno održavanje cesta, za asfaltiranje i uređenje cesta onako kako pripada 21. stoljeću. Evo možda pitanje za vas, gradonačelniče. Nekoliko godina surađujete s Lika cestama, jeste li zadovoljni suradnjom ili treba ona biti još malo bolja? Pa da kako da se uvijek može bolje, bilo je nekakvih razmirica, ali to je sada i za nas i sa ovim i ovakvim rasporedom nadam se da ćemo biti zadovoljni jedni i drugi.